Kada je naše zdravlje ugroženo, u interesu nam je obaviti preglede i pretrage što prije. Upravo stručnjaci u Poliklinici Ćosić svojim pacijentima nude mnogobrojne usluge radi unapređenja zdravlja pojedinaca. Osim samog pregleda, njihov stručni tim popratit će svaki vaš dolazak potrebnim savjetovanjem i osobnim razgovorom kako bi u suradnji sa vama došli do srži problema. Ako su vam potrebni pregledi za medicinu rada, vrše preglede za vozače, za držanje i nošenje oružja, za sportska natjecanja, za upis u školu i na fakultete, za radnu sposobnost za članove unutarnje plovidbe. U Poliklinici Ćosić možete dobiti sve laboratorijske usluge, ultrazvučne preglede, sve vezano za internu medicinu, urologiju, kao i nutricionističko savjetovanje. Stoga ih posjetite u Slavonskom Brodu na adresi Petra Preradovića 4.